Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Stiže nam crni mjesec, najznačajniji period do sada. Svaki znak očekuje nešto važno. U astrologiji se ovo pomračenje naziva crni mjesec. U tom razdoblju osjeća se jak psihički pritisak i pretjerana emotivnost. Također, Venera će se ovog dana približiti Suncu, što može negativno utjecati na ljubavne odnose. Veliki broj planeta u blizini Sunca sugeriše da će ovo pomračenje biti izuzetno značajno i sudbonosno. Natjerat će nas da djelujemo brzo i odlučno, da zaokružimo ili prekinemo odnose i događaje koji nas već duže vrijeme muče. Rezultati ovog pomračenja neće se vidjeti odmah, već u narednih 6 mjeseci. Evo kako će ovo pomračenje djelovati na svaki znak ponaosob. Ovan. Ovan će biti ozbiljno pogođen ovim aspektom. Neko će konačno odlučiti da sve prizna partneru i preda se svim srcem i dušom, dok neko očekuje nagli raskid veze. Bik. Ovo razdoblje bit će pravo iznenađenje za bikove. Vaša intuicija je nevjerovatno jaka. Sve što ste nekada mislili, sada vidite iz druge perspektive. Od ovoga ćete imati koristi. Blizanci. Ovo pomračenje može postaći blizance da spakuju kofere i otputuju, ne samo turistički, već da potpuno preokrenu svoj život i potraže sreću u drugoj zemlji ili drugom gradu. Rak. Za rakove će doći odlučujući trenutak u poslu. Neko će pronaći novi posao, drugi će naprotiv ostati bez njega. Što je najvažnije, ove promjene će biti korak naprijed za rakove. Lav. Lavovi bi trebalo da očekuju iznenađenja vezana za porodicu, stariju braću ili sestre. U njihovim životima događat će se neočekivane promjene koje će uticati i na ovaj znak. Ne ulazite u rasprave. Djevica. Djevice bi potpunu pažnju trebalo da obrate na svoje zdravlje. Savjet je da se posvete jogi ili meditaciji, tehnikama koje će im smanjiti napetost i zaštititi ih od bolesti. Moguće je neplanirano putovanje. Vaga. Za vage je ovo značajno pomračenje. Očekuju ih radikalne promjene. Imidž, ljubav, glavna životna načela, sve se mijenja. Savjet je da se čuvaju bolesti. Škorpija. Novčani problemi očekuju škorpione. Provjerite sve svoje kartice i lozinke. Ne ulazite u sumnjive poslove i pazite na jezik. Neoprezna riječ mogla bi imati ozbiljne posljedice. Strijelac. Za strijelčeve će pomračenje prvenstveno pogoditi mlađu braću i sestre. Pomozite im ako im je potrebna podrška. Postoji mogućnost izraženog rivalstva na poslu. Jarac. U ovom razdoblju jarčevi bi mogli prodati ili kupiti stan, iseliti se iz iznajmljenog stana ili započeti renoviranje. Moguće su i melanholija, tuga i depresija, ali ti osjećaji brzo prolaze, jer jarčevi nemaju vremena za gubiti. Vodolija. Vodolijama prestoje velike promjene u porodici. U nju ulaze novi ljudi. Pomračenje također donosi povećanu kreativnost. Zgrabite svoj život i uživajte u njemu. Ribe. Ovo pomračenje ribama donosi najbolje na poslu, raščišćavanje odnosa s neprijateljima. Oni će izgubiti, a vi imate stalnu priliku da napredujete. Treba vam odmor, pa iskoristite naredne mjesece. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.